Braćo i sestre, kada pogledamo naše živote i malo se vratimo u prošlost, neki u malo bližu prošlost jer ste mlađi, neki malo dalje u prošlosti jer ste malo stariji, primijetit ćete da su tada postojale neke vizije, neke ideje, neki planovi, ono što želite biti, što želite postići. Da, kada si mlad želiš jako puno toga. Ja kada sam bio mali htio sam biti astronaut. Danas su neke pjevačice astronautkinje i lete gore jer imaju novaca, a ne zato što su završile astrofiziku ili su piloti vojni. Neke stvari se ostvare, neke se ne ostvare. Neke stvari smo željeli da budu, ali nisu. A neke stvari smo se bojali i nisu željeli da budu, pa su tu. Da, to je naš život. Nije baš predvidljiv i ne možemo se uvijek ufati da će sve biti dobro, jer ponekada neće biti sve dobro. Ali znate što? I dalje je to naš život. I dalje je to ono što mi jesmo. U današnjem čitanju, drugom čitanju, Pavao kaže: gledajte, braćo, sebe pozvane. Zapravo kaže: braćo, pogledajte na što ste pozvani, ili promislite, braćo, o svome pozivu. Mi svi imamo naše poslove, ili smo u penziji, u mirovini, ali i dalje imamo neki poziv. Mi i dalje imamo nešto više od onoga što smo možda mislili da jesmo. U današnje vrijeme kršćani često odrađuju kršćanstvo umjesto da žive kršćanstvo. Kršćanstvo nije nedjelja ujutro, to je i ponedjeljak navečer, to je i utorak u podne. To je način života, način razmišljanja, ali i način planiranja, kao i način prihvaćanja. Pavao ovdje ne kaže: promislite, braćo, o svojim uspjesima. Ne govori o tome. On ne kaže: promislite, braćo, o svojim titulama, o svojim postignućima, nego kaže: promislite o svome pozivu. Jer kršćanin prije svega nije netko tko je sam izgradio svoj život, nego netko koga je Bog pozvao da mu on izgradi život. I zato je tu važno to prihvaćanje. Kada ste bili mlađi, htjeli ste biti nešto specifično. Možda ste htjeli imati puno novaca, možda ste htjeli imati veliku kuću, možda ste htjeli biti pjevačica ili čak nešto jednostavnije, možda ste htjeli biti knjižničarka jer volite knjige. I na kraju to nije ispalo tako. Nije. I znate što? To je u redu. U redu je da stvari ne ispadnu onakvima kakvi smo planirali i željeli. Kada pogledamo sebe iskreno, jedni druge, većina nas zapravo ne spada među velike po mjerilima ovoga svijeta. Većina od nas u cijeloj našoj crkvi u Hrvatskoj uopće nisu neki veliki ljudi kako bi svijet za njih, za mnoge rekao da su veliki. Ne, to su ljudi kao i svi mi ostali, da možda su neki zadovoljni svojim životom, a neki malo manje zadovoljni. Možda nismo poznati, možda nismo moćni, možda se često osjećamo slabima ili se osjećamo tek prosječnima, a često je to najgora stvar biti prosječan, jer svi želimo biti posebni barem po nečemu. Ponekad se osjećamo i bezvrijedni. Ali Pavao kaže da Bog upravo takve bira. On ne bira one na vrhu moći, on ne bira Heroda. Shvaćate?
On bira one male ribare. Zašto? Zato da postane jasno da spasenje ne dolazi iz ljudske pameti, iz ljudske snage, iz ljudskih planova, nego iz Božje ljubavi i njegova plana za naš život, ali i za spasenje svijeta po crkvi. Svijet nas neprestano uvjerava da vrijedimo onoliko koliko postignemo. To postignuće se mjeri određenim mjerilima. Vi znate da sam ja pjesnik, književnik i da se u mojoj branši to mjeri određenim mjerilima. Koliko si objavio ove godine? Kada ti je zadnja knjiga izašla? Kakve su ti recenzije? Što su rekli oni u Matici Hrvatskoj, u Vijencu? Svijet nas uvjerava da vrijedimo koliko postignemo. Jesmo li ove godine dobili povišicu? Jesmo li unaprijeđeni? Jesmo li završili onaj tečaj koji smo rekli da ćemo ga završiti? Jesam li ove godine posjetio toliko i toliko članova obitelji koji žive daleko? Ako nisam, onda sam neuspješan. Jel me unuka došla posjetiti ove godine? Znači li to da sam neuspješan djed ako nije ili baka? Ako imam 39 godina, nisam oženjen, nemam djecu, znači li to da sam neuspješan? Razgovaram sa mladim ljudima u 20-ima. I sa nekima, evo, od vas koji ste tu u tim godinama. I zanimljivo je što često čujem. Pogotovo kada se ono prelazi iz 20. u 30. Upravo svi imaju tu neku sličnu izjavu. Sporiji sam, kasnim, trebam više. Zašto? Tko te tjera? U redu je planirati, ali nije u redu time se procjenjivati. Svoju vrijednost, ono što jesi, ono na što si pozvan. Ako si uspješan, vrijediš. Ako si zdrav, vrijediš. Ako si snažan, vrijediš. Ako si pametan, vrijediš. Ako imaš doktorat, vrijediš. Ako padneš, ne vrijediš. Ako pogrešiš, ne vrijediš. Ako ostaneš na marginama, ne vrijediš. Nevidljiv si, prosječan si, nikakav si. I onda se mi uvjerimo u to kao kršćani. Onda se mi uvjerimo u to. Jer tako svijet procjenjuje stvarnost. U takvom svijetu lako je povjerovati da i pred Bogom moramo nešto dokazivati. Da moramo dokazivati svoju vrijednost. Ali Bog ruši tu logiku ovoga svijeta. Jer je nakaradna. Pavao kaže, gledajte braćo sebe pozvane. Nema mnogo mudrih po tijelu. Nema mnogo snažnih. Nema mnogo plemenitih. Nego lude svijeta izabra Bog da posrami mudre. I slabe svijeta izabra Bog da posrami jake. I neplemenite svijeta i prezrene izabra Bog. I to je zanimljivo zašto je Bog pozvao ribare. Zašto je Bog pozvao carinike, siromahe, bolesnike? Piše ovdje, Bog je pozvao lude svijeta da posrami mudre. Dakle, to je Božja svrha. Bog je izabrao lude, vi možete zamisliti što bi to bio lud ovoga svijeta, možda na primjer neki umjetnici koji žele živjeti od svoje umjetnosti ili neki slični tome, jel? Lude svijeta da posrami mudre. Dakle, to je njegova svrha. Zašto je pozvao? Ok, i slabe svijeta je Bog izabrao sa razlogom da
posrami jake. Dakle, Božja svrha jeste da posrami što? Sustav vjerovanja ovoga svijeta. Sustav vrednovanja ovoga svijeta. Dakle, Bog bira ljude da posrami ono lažno i da prikaže to lažno lažnime kako jest. Ali ima i dalje neplemenite svijeta i prezrene izabra Bog. Neplemeniti svijeta, to bi bili oni koji su odbačeni, koji nemaju status, koji nemaju titule, koji nemaju moćnike iza sebe. Prezreni su upravo oni koji su u potpunosti odbačeni, to mogu biti bolesni i udovice i slično. Izabra Bog. Ali je zanimljivo kako Pavao ovo nastavlja dalje. On ne govori razlog zašto je ovaj izabrao, nego kao da širi tezu i kaže i Bog izabra ono što nije. Zanimljiva izjava. Bog izabra ono što nije, kao ono što nema, što ne postoji, što nema vrijednost, što nema suštinu. Kaže, Bog izabra ono što nije, da uništi ono što jest. Dakle, Bog izabra one bez snage, moći, zdravlja, da uništi ono što tvrdi da ima sve to. Pavao nam govori da Bog mijenja društvo. Ovo je transformacija društva, ovo je transformacija sagledavanja na situaciju u našem životu, u životu naših susjeda, situaciju u našem gradu, ali i u svijetu. Bog izabra ono što nije, da uništi ono što jest. Da se ni jedan smrtnik ne bi hvalio pred Bogom. Što znači sva slava pripada Bogu. I sve ono što jesi, bez obzira na tvoje planove, da si htjela biti učiteljica, da si htio biti ovo ili ono, i planirao sve to i na kraju se izjalovilo, Bog ipak kaže, ja sam onaj koji gradi stvarnost. Ja sam onaj koji čini da stvari budu ispravne i dobre i točne. Da se nijedan smrtnik ne bi hvalio pred Bogom. Pavao zapravo nama govori, ako misliš da nisi i ako tvrdiš da nisi, a izabran si, iako za sebe nisi, Bog će uništiti pomoću tebe ono što jest. I daće ti status, daće ti mogućnost djelovanja, daće ti riječi, daće ti jednu sigurnost kako u ovom svijetu nemaš, da uništiš ono što jest. Krivi poredak, nepravdu, sukobe. Ovo je jedna poruka i promjena paradigme koja postoji i u našem svijetu danas, 21. stoljeća, ne samo u svijetu Gospodina našega Isusa Krista, prije 2000 godina. Ako govoriš da nisi, Bog kaže, ali dalje sam te izabrao. Baš zato što kažeš da nisi. Baš zato. Da pokažem svoju slavu. Da pokažem svoju moć. I to su rani učenici činili. U prva 3 stoljeća kada su ih progonili, oni su bili oni koji nisu i na kraju sustav koji jest je pao. Srušio se, njihovi bogovi su se urušili, njihovi idoli su se urušili. Premda su bili vidljivi, premda si ih mogao zagrliti, premda si ih mogao nosati, izgledalo je kao da jesu, jer su tu i fizički snažni. Ali na kraju Bog nevidljivi, Bog duh, uništava ono što jest. Ono što nije, uništava ono što jest. Od njega je da vi jeste u Kristu Isusu. Bez obzira bolesni, stari, bogati, siromašni, nije važno. Od njega je da vi jeste. Po njemu zadobivamo suštinu.
Od njega je da vi jeste u Kristu Isusu, koji nama posta mudrost od Boga i pravednost, nismo krivi, i posvećenje, i otkupljenje, da bude kako je pisano. Tko se hvali u Gospodu, neka se hvali. Ovo je drukčije od svega što smo mogli čitati u vremenu iz Staroga Zavjeta, ali u vremenu poslije Isusa Krista. U vremenu koje je bilo davno, davno prije Faraona, prije Mojsija. Svijet traži promjenu. Svijet je uvijek vapio za promjenom. Stvorenje palo se uvijek sjeća da je bilo drukčije. Stvorenje se uvijek sjeća da postoji red i sklad, da postoji pravda i pravednost i da vrijednost ne dolazi od ovoga svijeta i od ove nametnutosti stvarima, titulama ili bilo čime. Bog je izabrao lude ovoga svijeta da posrami mudre. Izabrao je slabe svijeta da posrami jake. Neplemenite svijeta i prezrene izabrao je Bog i sve ono što nije da uništi ono što jest. Braćo i sestre, često govorimo o stvaranju, ali onaj koji ima moć stvaranja, ima i moć čega? Uništavanja. Bog uništava ono što misli da jest. A vi sudjelujete u tom procesu. Svakog dana na ulici, na poslu, vi raskrinkavate ono što misli da jest. Ono što je sebi stvorilo da jest. I identitet vaš ne dolazi od vaših osobnih uspjeha, nego od uspjeha Isusa Krista, Gospodina našega, pobjedivši smrt. To je uspjeh. U njemu ste pozvani. Neka nas Gospod u toj spoznaji čuva i blagoslovi. Amen.